samo nekoliko minuta o radu podružnice. Kao što znate, HSP dr. Ante Starčević, podružnica Vukovar, počela je s radom prije nekih 14 mjeseci. Danas brojimo preko 400 članova i to je jedan odličan broj, s obzirom znači da djelujemo tek 14 mjeseci na području grada Vukovara. Ali što je još bitnije, među tih 400 i nešto članova imamo velik broj mladih ljudi, velik broj obrazovanih ljudi, velik broj hrvatskih branitelja, velik broj poduzetnika, žena. Znači, ljudi koji, jedan dio njih, do sad nikad nisu bili u politici, ali su u HSP-u dr. Ante Starčević prepoznali jednu novu političku opciju, jednu političku opciju kojom je na prvom mjestu interes hrvatskog čovjeka, a ne interes pojedinaca. I vjerujem da ovi ljudi mogu ovaj grad izvući iz ove apatije u kojem se trenutno nalazimo. Jer su ti ljudi sve ono što su stekli, stekli svojim radom. Znači nikakvim malverzacijama, nikakvim pljačkama, što evo nažalost se događa kod nas, gledamo na televiziji non stop, samo pljačka za pljačkom. Sve što su mogli popljačkati su nažalost popljačkali. I još nas više to boli jer nam to naši čine. Što je dalje reći? Evo, uskoro vam se bliže i lokalni izbori u Vukovaru za 2 mjeseca. HSP dr. Ante Starčević izaći samostalno na ove izbore. Pokazat ćemo svoju snagu, predstavit ćemo svoj gospodarski plan. Žalosno je da mali broj stranaka u Vukovaru ili gotovo nijedna nema gospodarski plan razvoja grada. Mi smo prije nekoliko mjeseci osnovali ekonomsko vijeće od lokalnih poduzetnika koji znaju najbolju situaciju u gradu i koji će ponuditi znači, gospodarski plan oporavka Vukovara. Jer ljudima je svejedno tko je na vlasti ako nema što jesti. Znači to je najbitnije. I uvijek ćemo pored svega toga štititi hrvatske nacionalne interese, štititi građane grada Vukovara. Žalosno je, i to je ostalo napominjen, da i ono malo ljudi što se zapošljava dolazi izvana, iz Vinkovaca, iz Osijeka. S druge strane, predstavnici srpske nacionalne manjine aktiviraju svoj zakon o nacionalnim manjinama i imaju pravo zapošljavanja. Pa mislim, dok je to tako? Da su se naši branitelji za to borili, nisu sigurni. Su naše majke. Nisu sigurno. Zato je na nama, na ovim mlađim ljudima da pokrenemo ovaj grad i da pokažemo što znamo. Zato vas molim da izađete na izbore, da animirate vaše prijatelje, rođake, roditelje, kumove i da kažete da daju svoj glas HSP-u dr. Ante Starčević. Ali isto tako vas molio da im kažem da pripaze, jer će biti više pravačkih opcija sa predznakom HSP-a. Mi ćemo biti pod posebnim rednim brojem da ne bi došlo do zabune. Još jednom sve vas srdačno pozdravljam, želim vam čestitati Božić i novogodišnje blagdane i puno sreće i zdravlja u nadolazećoj 2011. godini.